Općinska služba za razvoj i poduzetništvo uputila je poziv registriranim poljoprivrednim proizvođačima da su prema pravilniku upisu u registar poljoprivrednih gazdinstava i registar klijenata obavezni prijaviti svaku promjenu na njihovom poljoprivrednom gazdinstvu. Prema riječima Mehire Kapić, šefice Općinske službe za razvoj i poduzetništvo, rok za dostavljanje podataka je 31. mart. Shodno pravilnik o upisu u registar poljoprivrednih gazdinstava i registar klijenata, mi smo na ovaj način htjeli da, kao i ostalo, znači izvršimo svoju obavezu informisanja pravovremenog svih poljoprivrednih proizvođača koji su izvršili upis u registar poljoprivrednih gazdinstava i registar klijenata, da i u stvari podsjetimo na obavezu da svaka promjena koja je nastala na njihovom gazdinstvu, da su dužni da tu istu promjenu prijave, znači nadležnoj poljoprivrednoj službi koja i vodi registar. To je kod nas, znači u općini Cazin, služba za razvoj i poduzetništvo koja vodi registar poljoprivrednih gazdinstava i registar klijenata. Shodno, znači ovom pravilniku koji je izašao u službi novina Federacije BiH od 2008. godine, odredbom članova ovog pravilnika je tačno definisano, znači obaveza što se tiče ovoga, a to je da se odnosi na to da sva poljoprivredna gazdinstva su u obavezi od 1. januara sa 31. martom, znači u tom periodu 3 mjeseca, da sve promjene, znači, koje se dešavaju na njihovom poljoprivrednom gazdinstvu su dužni da prijave nadležnoj općinskoj službi i te promjene se odnose prvenstveno, znači, na broj kultura, odnosno površinu kultura koje su zasijane u tekućoj godini, zatim na broj i vrstu, odnosno promjenu brojnog stanja stoke na gazdinstvu, zatim na samu strukturu korištenja poljoprivrednog zemljišta u okviru porodičnog gazdinstva. Misli se znači na strukturu sjetve, da li je došlo do promjene katastarskih kultura, površina zemljišnih parcela, da li je to bilo vlasništvo, promjena, da li je došlo do promjene što se tiče zakupa, koncesije i slično. Drugo što je isto jako bitno, a to je da su poljoprivredna gazdinstva, znači ova koja sam već napomenula, dužna također da u roku od 30 dana od dana nastanka promjene su obavezno dužni da prijave ukoliko je došlo do promjene nosioca poljoprivrednog gazdinstva, bilo da se to radi o fizičkom ili pravnom licu, zatim promjenu prebivališta, odnosno mjesta boravka, sjedišta, nosioca poljoprivrednog gazdinstva i isto tako promjenu članova poljoprivrednih gazdinstava, a ukoliko je došlo do promjene sjedišta, odnosno prebivališta nosioca poljoprivrednog gazdinstva, nadležna općinska služba, odnosno naša služba za razvoj i poduzetništvo je dužna da u roku od 30 dana original dosija, znači tog gazdinstva, u slučaju znači da je došlo do promjene nosioca, dostavi znači nadležnoj drugoj službi gdje je već izvršena promjena sjedišta. Tako da, evo samo da rezimiram, znači ovo sve što sam navela, znači sve ove promjene koje se odnose na kulturu, na zemljište, na promjenu nosioca gazdinstva, promjenu sjedišta, prebivališta i tako dalje, evo ja ovim putem također pozivam, mada će ova obavijest se vratiti znači i na RTV Cazin i sredstvima javnog informisanja, i također je objavljena i na web portalu naše stranice općine i na oglasnoj tabli. I smatram zaista da će svi poljoprivredni proizvođači pridržavati se ovoga i naročito oni koji su prijavili plan proizvodnje, naročito što se odnosi znači na federalnu podršku, jer je to između ostalog bio uslov, znači pogotovo za njih ukoliko je došlo do promjena, znači da dođu u općinsku službu kod nas da provjeri stanje, da li došlo do promjena, da prijave te promjene i naravno ukoliko je došlo da zatraže i potvrdu o izvršenoj promjeni od nas, znači od naše službe, da su znači oni to prijavili. I naravno ukoliko su oni to već uradili, ova obavijest se odnosi znači na one koji su već izvršili tu obavezu. Jel vam to urade, ako bude promjena, će to uticati recimo? Pa naravno da neće. U stvari ovo je znači obaveza, ovo je zakonska obaveza shodno već ovom pravilniku zakonskom, znači koji je regulisano i znači da se sve te promjene moraju ažurirati. I naša obaveza znači da na vrijeme informišemo sve registrirane poljoprivredne proizvođače, znači ukoliko je došlo do kakvih promjena da to obavezno prijave u našu službu. I veće će biti problem naravno ukoliko ne izvrše
a došao je do promjene, jer naravno sva baza ta podataka se nalazi u federalnom ministarstvu. I znači u konačnici to može uticati, znači ako neko je prijavio određeni primjer, radi navodim sad za recimo za federalni posao, je prijavio neki plan proizvodnje, u međuvremenu je došao do promjene, on to nije ažurirao, znači nije prijavio na vrijeme kod nas, znači u konačnici može se negativno odraziti. Znači na končan ishod, a to je krajnji ovaj rezultat jeste znači ostvarivanje prava na poticaj. Dodatne informacije o prijavi promjena na poljoprivrednim gazdinstvima proizvođači mogu dobiti u Općinskoj službi za razvoj i poduzetništvo na šaltaru 6 Centra za pružanje usluga građanima te na telefon broj 515 351 lokal 351.